Investiciju dovršetka radova koji su bili zaustavljeni dugi niz godina grad je sufinancirao sa 14 milijuna kuna, koje je doniralo Društvo prijatelja Dubrovačke starine. Ministarstvo kulture sudjelovalo je sa 6 milijuna kuna, a Državni arhiv je izdvojio 600 tisuća kuna. Mislim da se radi o jednoj uistinu hvale vrijednoj investiciji, nečemu što je bilo potrebno gradu Dubrovniku i konačno će se arhivska građa moći adekvatno smještati i nastaviti prikupljati sukladno i zakonskim obvezama jedinica lokalne samouprave. Cilj je upriličiti službeno otvaranje za festu Svetoga Vlaha. Do tad će sve biti lijepo, uredno, našminkano, završeno, onako kako to i treba. Taj dan planiramo obilježiti i službeni povratak Trgovačkog suda u Dubrovnik. Dakle, sjedište Trgovačkog suda će sukladno mreži sudova biti u gradu Dubrovniku. Jedan dio arhivske građe ostaće u Sponzi. Mi smo spremni kao sljedeću investiciju zajedno s Ministarstvom kulture dogovoriti uređenje tog dijela, tako da se i taj dio adekvatno uredi, da se arhivska građa adekvatno zbrine i tamo, a za ovaj drugi dio ćemo sjesti sa Ministarstvom kulture i dogovoriti. Za ravnateljicu Državnog arhiva od velikog je značaja imati adekvatne prostore za smještaj arhivske građe. Radimo već nekakav terminski plan spajanja i izračuna metara dužnih u metrima kvadratnim, znači koliko nam po kojem spremištu ćemo ići za spremanje ciljanih fondova. Trenutak je ovo koji će zahtijevati i dodatna zapošljavanja. Iskreno se nadamo da će ministarstvo biti zaista partner Državnom arhivu i da će nam omogućiti proširenje novih kolega i kolegica, kako od u struci restauracije, jer evo, kao što ste vidjeli, dole imamo dvije radionice, tako i kolega u struci, kolegice koja nas je napustila, otišla u Split, pa nemamo više niti latinistu, ali evo, zaista se nadamo jednom novom zamahu u vidu zaposlenja. Proces prijenosa građe morat će se odvijati planski po pravilima struke, a u novoj zgradi prostora ima puno. Uredske prostorije, računovodstva, prijemnog ureda, informacijsko-dokumentacijske službe i tri komore koje sam već na početku spomenula. Srednja dva kata su u potpunosti, znači, spremišni prostori, i ovaj na vrhu gdje se sada nalazimo, tu je prostor čitaonice, kongresne dvorane i sobe kolega u struci, odnosno arhivista, kao i ured ravnatelja sa salonom. U sklopu objekta nalazi se dormitorij koji će koristiti Dubrovačke ljetne igre, a činjenica da će se nakon 1975. konačno opet moći prikupljati arhivska građa i adekvatno smjestiti od velikog je značaja.